Tim povodom naš je gost Tomislav Žigmanov, predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, javlja nam se iz Vukovara. Najprije dobrodošli u program Al Jazeera. Dobro večer, pozdravljam sve vaše gledatelje. Ima li, evo, za početak političkog suočavanja s prošlošću u Srbiji u vezi konkretno s događajem u Hrtkovcima? Još uvijek, nažalost, nema trajnih beneficija kada je u pitanju politika suočavanja sa prošlošću i žrtve koje postoje kada su u pitanju Hrvati. To je ono što se događalo na teritoriju Vojvodine početkom 90-ih sve do konca 96. još uvijek nema ni jednu svoju pozitivnu razriješenu stvar. I kada su u pitanju pravosudne presude i kada je u pitanju samo priznanje da je zločina bilo, ili kada je u pitanju memoriranje ili javno obilježavanje zločina. To je neka vrsta tabu teme još uvijek u srbijanskoj javnosti, napose kada je u pitanju politički prostor, a sa druge strane ta situacija čini nam se da je i posljedica jedne strategije prešućivanja i namjernog zatomljavanja cijelog tog kompleksa zločina koji se događao od 90. do 96. Prema vašim podacima, koliko je Hrvata protjerano iz Srbije i koliko ih je ubijeno tokom 90-ih? Prema podacima nevladine udruge zajednice protjeranih Hrvata iz Srijema, Banata i Bačke koje djeluju danas u Hrvatskoj, ubijeno je tijekom 90-ih godina 25 Hrvata, građana hrvatske nacionalnosti, ponajviše u Srijemu, nešto jugozapadnoj i zapadnoj Bačkoj. Po procjenama nevladinih udruga i same zajednice katoličke crkve, između 35 i 40 tisuća Hrvata je protjerano, otišlo ne svojom voljom kao objekti etničkog motiviranog nasilja, kao dio organiziranih nastojanja određenih struktura unutar tadašnjega društva i države i kao neka vrsta, kako bih rekao, nedobrovoljnog odlaska sa prostora na kojem su stanovali, često puta bez ikakve mogućnosti da dio svoje imovine ili dio onoga što su smatrali svojim prenesu u Hrvatsku. Ono što je isto zanimljivo, što treba reći, jeste i to da se do danas gotovo nitko nije vratio na prostor sa kojeg je ne svojom krivicom otjeran. Slučaj obitelji Barbalića iz Zemuna, koji je protjeran i deložiran iz svog stana, koji je ušao u pravosudni proces, još uvijek nije ni na koji način razriješen. Tu je postojala inicijativa da se vrati jedna obitelj. Znači, čak i u tim situacijama nije došlo do pozitivnih ishoda. Da još jednom, dakle, utvrdimo da li je neko odgovarao za ubojstva i protjerivanja. Kada su u pitanju oni koji su stvarali klimu, poticali, bili vinovnici stvaranje jedne negativne atmosfere gdje je bilo dopušteno uz lažne optužbe da su oni pripadnici HDZ-a, da su financijeri rata u Hrvatskoj i tako dalje. Znači, sa teškim optužbama stvaranje jedne krilje i samoga činjenja zločina, koliko je meni poznato, još uvijek nije nitko odgovarao. To naravno stvara jednu vrstu traumatiziranog osjećaja kada je u pitanju iskustvo građana hrvatske nacionalnosti. Na taj način se šalje poruka da su zločini bili opravdani, to jest da oni su imali svoje duboke smisla. Što je naravno neprihvatljivo i Srbija, ukoliko želi da završi svoj proces tranzicije kada je u pitanju odnos suočavanja sa prošlošću, mora završiti na način da se prizna da je zločina ispram Hrvata bilo i da se oni moraju završavati na način pravosudnih određenih presuda. Evo, na mitingu Srpske radikalne stranke rekli smo prije 25 godina Vojislav Šešelj pročitao je imena 17 Hrvata kojima je javno poručeno da se sele. Šešelj sjedi u parlamentu Srbije danas, prije 2 godine u Hrtkovcima promovirao je svoju knjigu. Kako gledate na to? Pa to su paradoksi političke situacije danas u Srbiji, što je posljedica nerazriješenih pitanja iz neposredne
prošlosti. Slučaj gospodina Šešelja nije samo vezan uz Hrtkovce i vojvođanske Hrvate. Njegova odgovornost je daleko šira kada su u pitanju ratna događanja na prostoru bivše Jugoslavije i u Republici Hrvatskoj i u Republici Bosne i Hercegovini. I u svakom slučaju ta vrsta činjenice da je on danas narodni poslanik, da se njegovo mišljenja pojavljuju u javnosti, da on promovira knjige svoje u mjestima gdje je bilo zločina, da Veselin Šljivavčanin promovira knjigu u Beški, da to se odobrava strane vlasti u smislu da nema zapriječavanja. Sigurno da nije atmosfera koja je naklonjena ne samo kada su u pitanju građani hrvatske nacionalnosti koji su posebno osjetljivi na to, nego kada je u pitanju jedna cijela, kako bih rekao, konstelacija snaga unutar srbijanskog društva. Jer ukoliko se revitalizira ono što se događa 90. godina, a vezano je uz zločine, to sigurno nije zdrav temelj kojim bi se mogla graditi budućnost demokratske Srbije. Napose, ako se ima u vidu njezin evropski put. Evo, tražili ste od vlasti Srbije da se ovi događaji, progoni, ubojstva unesu u školske udžbenike. Otprilike ste nam objasnili kakav je ambijent u Srbiji u skladu s tim što ste rekli. Mislite li da je to moguće? Mislim da to za sada još neće završiti pozitivnim ishodima iz prostog razloga što u Srbiji još uvijek temeljno nedostaje spremnosti da se prizna da su zločini na prostoru bivše Jugoslavije 90. godina bili vršeni, da su se događali na njezinom teritoriju spram lojalnih građana, spram građana koji nisu ni na koji način iskazivali nelojalnost, spram građana koji ni na koji način nisu se bunili, nisu oružanu pobunu vršili. I u tom smislu mislim da dok tih, bez obzira o kojem se broju radi, bez obzira o kojoj težini zločina je i obimu riječ, bez toga će Srbije demokratska konsolidacija i ono što treba da izađe, kažem, iz procesa suočavanja sa prošlošću na evropskom putu, teško doći do ozbiljnijih pomaka. To naravno sve ima neposrednije reperkusije kada su u pitanju građani hrvatske nacionalnosti. Još uvijek je raširen strah, još uvijek je velika nesigurnost. Samo 5% djece hrvatske nacionalnosti je obuhvaćeno obrazovanje na hrvatskom jeziku. Još uvijek je jedan značajan broj naselja u kojima žive pretežito ili u većem broju Hrvati, nemaju svoje kulturne institucije, kulturne ustanove. Još uvijek nema politike koje bi bila usmjerena na integraciju pripadnika hrvatske zajednice u javni prostor. I u tom kontekstu, da, građani hrvatske nacionalnosti iz Vojvodine u većoj mjeri očekuju da se pitanje zločina na pozitivan na način da se zadovolji pravda razriješe. Hvala vam puno što ste bili gost Al Jazeere. Bio je to Tomislav Žigmanov, predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini.